Kako snimiti video sa programom Snagit? Ako ste instalirali uspješno program Snagit, njegova ikona se nalazi gore pri vrhu ekrana. Nanesite miš na taj dio da vam se spusti meni u kojem možete zadati naredbu za snimanje videa. Kliknite na ovo crveno dugme i sačekajte da se program otvori. Ovdje nas program obavještava, pošto ga prvi put pokrećem nakon instalacije. Obavještava nas o tome da mi možemo označiti region na računaru, na monitoru kojim želimo snimati. Ako ne želimo snimati cijeli ekran, možemo označiti samo dio. Pa kliknite na ovo dugme Let me try. I sada ću označiti jedan dio koji želim da mi bude u videu. Dio označavamo na taj način što kliknem lijevim tasterom miša, držim pritisnut lijevi taster miša, idem do krajnje pozicije i tek tada otpustim lijevi taster miša. E sad ovdje program nudi da napravimo sliku koju možemo snimiti ili da napravimo video. Ja ću izabrati ovu opciju da napravim video. Video počinje, evo sad počinje snimanje videa. Vi prilikom snimanja videa možete uključiti da se čuje zvuk koji vi govorite ili ga možete isključiti tako što kliknete ovdje. A također možete uključiti i ključiti zvuk sa računara. Ako se nešto pokrene, neki zvuk na računaru, možda vam smeta, možete ga ovdje isključiti. Ili ukoliko želite da taj zvuk bude uključen, samo kliknite na ovu ikonu zvučnika da bude zelene boje, što znači da je ona uključena. Kada želite napraviti pauzu u snimanju, kliknete na dugme pauze i trenutno snimanje ne traje. Da biste nastavili snimanje, opet kliknete na dugme rekord. Ako ste snimili vaš video i želite da ga snimite na računar, ako je završeno znači snimanje videa, kliknete na dugme stop. Otvara se program da još dodatno možete napraviti neka podešavanja u vašem videu. Možete pustiti video da vidite kako to zvuči. Možete direktno odavde snimiti video na YouTube. A druga opcija je da iz menija File izaberete naredbu Save i taj video ćemo snimiti na desktop računara. Pronaći ću desktop. Ovdje u File Name dajete ime vašem videu. Ekstenzija file neka bude MP4. Kliknite na dugme Save. I video je snimljen.